Bok svima, ja sam Mela i danas se nalazim u našoj drukčijoj formi. Odlučila sam snimiti voiceover jer vas danas provodim kroz cijeli proces primanja, odgovaranja i slanja odgovora na pitanja koja dobivam od portala kako bi napisali članak o meni i knjiškome recenziraju. Sve počinje prepiskom na mailu koji započnem ili ja ili portal koji želi napisati članak o inicijativi čitanja. Obično dobivam 10-20 pitanja na koje odgovorim u pisanom obliku u Word dokumentu pa ih kao takve vratim urednicima koji kasnije uređuju tekst, ubacuju slike i objavljuju članak na mrežnim stranicama i društvenim platformama. Među poprilično česta pitanja ubrajam ona gdje moram opisati sebe i svoj rad, odakle je potekla moja ljubav prema knjigama, kako to da sam pokrenula blog, a nerijetko se zanimaju za to koliko knjiga pročitam godišnje ili što trenutno čitam. Do sada su članke o meni objavili Glas Slavonije, Večernji list, Vinkovački list, Novosti, Vinkulja, Grude itd. Ne smijem vam otkriti za koje portale pripremam nove članke, ali mogu vam otkriti kako se radi o vrlo zanimljivim pitanjima, ali i odgovorima, kroz koje ćete bolje upoznati blog, ali i mene samu. Dakle, urednici portala ili njihovi novinari prvo smisle pitanja istražujući društvene mreže i saznajući neke relevantne informacije. Nakon toga mi pošalju pitanja. Na njih zaista volim odgovarati jer se uvijek dopustim određenu slobodu izražavanja kada sam već dobila priliku. Uvijek biram ugodno mjesto u svojoj sobi zato jer je najbitnije u svemu da se osjećate dobro u trenutku u kojem pišete. Tako će iz vas izlaziti riječi lagane i prozračne. Zaista dugo nisam prepoznavala važnost bivanja u meni ugodnom mjestu dok obavljam važne stvari. Vjerojatno, ali ne sigurno, je to na određen način povezano s našim mozgom koji percipira realnost u kojoj se nalazimo i samim time poboljšava našu koncentraciju. Najteže mi je uvijek odgovoriti na posljednje pitanje koje u gotovo svakom intervjuu glasi: imaš nešto za preporučiti našim čitateljima ili što bi dodala, a da nismo obuhvatili ovim pitanjima? Tada nemam jasnu smjernicu što trebam napisati, odnosno dopuštena mi je sloboda u izražavanju i obraćanju publici, tj. Čitateljima. Ali odgovorim već nekako, do sada sam uvijek odgovorila na sva postavljena pitanja. Ono što je zanimljivo je da nikada ne završim odgovore na pitanja u jednome sjedenju. To obično traje nekoliko dana, tako da je na ovaj sjedenje već drugi dan, odnosno sutradan. Ovdje sam zadnji put pregledavala tekst prije slanja, ispravljala gramatičke i pravopisne greške ukoliko primijetim da ih ima, ili sam dodavala u tekst nekoliko rečenica kojih sam se naknadno sjetila. Nakon toga slijedi biranje fotografije koje ću poslati na objavljivanje i svaki put se potrudim da budu neke druge jer ih zaista imam puno. Nakon što zaberem fotografiju i spremim dokument, tako sve lijepo i pripremljeno vraćam novinarima mailom. I da vam budem iskrena, ne znam što se s njima kasnije događa, odnosno ne znam kakav je proces obrade i pisanja članka, iako bih voljela znati. Vjerojatno sličan onome procesu pisanja recenzije. Ja jedva čekam pročitati članak, a vi? Hvala vam na gledanju video zapisa, radujem se što ćete pogledati i ostale te pronjuškajte ostatak mojih društvenih mreža. Vidimo se u sljedećem video zapisu. Bok!